Svatko je barem jednom razmišljao o postojanju života poslije smrti. U različitim religijama se kaže da napuštanjem tijela čovjek ulazi ili u pakao ili u raj. Ali kako znati što se događa iza crte? Postoji mišljenje da se odatle nitko nikada nije vratio. A tko kaže da se odande nitko nije vratio? Kako onda znamo da postoji reinkarnacija? Pod osobnosti, tko su one? Gdje se nalaze osobnosti umrlih? Glasovi u glavi, uzroci njihove pojave. Otkuda u maloj djeci mudrost odraslih? Sjećanja na prošle živote. Znanstveni eksperimenti. Zašto je tema života poslije smrti danas tabu tema, a znanost ju je tako malo proučavala? Uostalom, to je jedino što će se svakome od nas sigurno dogoditi. Koje su okultno znanje Ananerbe i SS primili od tibetanskih lama? Tajne magijske prakse Trećeg Rajha. Mrtvi su među nama. Ima li čovjek alternativu? Zakon Alatijar. Kako izaći iz lanca reinkarnacija i ne otići u pakao? Vrijeme je da svijet vratimo živima. Gledajte 13. listopada 2022. godine Kaleidoskop činjenica. Kako ne otići u pakao? Pokrenuli sudionici međunarodnog javnog pokreta Alatra iz Njemačke i Latinske Amerike.